Egipat trenutno pokušava vrlo oprezno balansirati. Čini se da Kairo stoji uz svoje saveznike iz zaljeva, dok istovremeno održava otvorene kanale prema Teheranu i pokušava spriječiti da se ovaj sukob pretvori u nešto još veće. Iako je Egipat jedna od rijetkih zemalja u regiji koju Iran nije napao tijekom rata, egipatsko gospodarstvo je pretrpjelo veliki udarac zbog svih pomorskih poremećaja i nestabilnosti. Dakle, za Egipat ovo nije samo pitanje diplomacije. Radi se o zaštiti prometa kroz Suezki kanal, izbjegavanju regionalnog kolapsa i ostajanju relevantnim u sukobu u kojem gotovo svaka velika arapska prijestolnica ponovno procjenjuje svoju poziciju. Pridružuje nam se, kako bi nam dala više uvida, Dalija Zijada, stručnjakinja za Bliski istok i koordinatorica u Washingtonu pri EastGapu. Dalija, uvijek nam je drago imati te na i24 News English. Kako točno Egipat gleda na Iran? Kakav je taj odnos, posebno nakon rata? Hvala ti, Nikol, što si me pozvala. Uvijek mi je zadovoljstvo biti s tobom. Dakle, dinamika između Egipta i Irana je zaista zanimljiva. Povijesno gledano bili su neprijatelji. Iran je više od 40 godina jednu svoju ulicu nazvao po ubojici Sadata. Zamisli samo koliko su mrzili Egipat zbog toga što je sklopio mir s Izraelom. Tijekom godina nije bilo nikakvih diplomatskih odnosa, ništa. Sve do nedavno, kada je Egipat popravio odnose s Katarom i Turskom i s ovim blokom koji favorizira Iran, Egipat se počeo približavati Iranu. I zapravo vidjeli smo čak i iranskog ministra vanjskih poslova kako posjećuje Kairo i jede košari u centru Kaira. I u to vrijeme također su promijenili ime ulice koja je nosila ime ubojice Sadata. U to vrijeme, naravno, ljudi u Egiptu su jednostavno navijali za obnovljene odnose i slično, ali mnogi analitičari, uključujući i mene, bili su jako iznenađeni. Kako možemo vjerovati Iranu? Iranu nakon ove povijesti neprijateljstva, unatoč njegovoj podršci islamističkim skupinama, unatoč tome što je u određenim trenucima tijekom ove povijesti neprijateljstva ciljao na interese Egipta. I stvari su se počele pogoršavati nakon iranskih napada na arapske države zaljeva. Ono što se dogodilo jest da je Egipat u početku stao na stranu Irana. Zašto? Zato što se Iran bori protiv Izraela. Opet su članovi parlamenta javno istupili i zapravo počeli navijati za Iran, ne mareći uopće za činjenicu da on puca na arapske države. I to je izazvalo veliko razočaranje među državama zaljeva prema Egiptu, od kojeg su očekivali da će prirodno stati na njihovu stranu. A Egipat u to vrijeme, egipatske vlasti pokušale su to opravdati onim što nazivaju politikom strateške ravnoteže. Po mom mišljenju to je vrlo nepromišljena politika koju Egipat pokušava provesti kako bi se prikazao neutralnim u regiji u kojoj nitko ne može priuštiti biti neutralan. I na kraju je Egipat shvatio da je napravio veliku pogrešku i sada se trudi ispraviti tu pogrešku približavanjem zaljevskim državama. Međutim, većina zaljevskih država ih je odbila, osim Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji su tek nedavno otvorili vrata Egiptu i rekli: u redu, budimo partneri da vidimo što možete učiniti. Koji je glavni prioritet Egipta trenutno? Pokušava li ponovno zadobiti povjerenje zaljevskih država? Pokušava li i dalje održati otvorenu liniju s Iranom i nastaviti voditi politiku balansiranja? Ili su problemi unutarnji, njihovi vlastiti domaći problemi s kojima se Egipat još uvijek suočava nakon ovog rata? Naravno, Egipat je pod velikim pritiskom sa gotovo svih strana. I ponovno, to je uglavnom zbog loših politika egipatske države, egipatske vlade, vodstva. Bilo da se radi o Ministarstvu vanjskih poslova ili obavještajnoj službi, čine sve moguće pogreške koje možete zamisliti kada je riječ o regionalnoj politici i vanjskoj politici općenito. Dakle, s jedne strane, naravno, svi znamo da je ekonomska kriza unutar Egipta ogroman pritisak. To se neće uskoro riješiti osim ako se ne dogodi čudo i arapske države u zaljevu ponovno stanu na stranu Egipta i spase Egipat iz njegove ekonomske krize. To je jedna stvar. Druga stvar je prijetnja, neizbježna prijetnja Crvenom moru.
Crveno more je žila kucavica za Egipat. To je mjesto gdje se nalazi Suezki kanal, jedan od glavnih izvora prihoda za državu. I u vrijeme ovakve ekonomske krize Egipat si ne može priuštiti nikakve poremećaje u Crvenom moru. Ali svi znamo da je neizbježno da će Iran na kraju aktivirati svoje aktere u Crvenom moru. Zapravo, nedavno, prije 2 dana, egipatski brod sa 6 mornara na njemu otet je u Somaliji. I Egipat još uvijek pregovara do ovog trenutka kako bi ih oslobodio ili čak pronašao. Dakle, Egipat zna da će se to dogoditi. Dakle, odlučili su se približiti ili možda pronaći neku novu solidarnost sa nekim arapskim zaljevskim državama. Iz perspektive Ujedinjenih Arapskih Emirata zapravo to je za njih bila prilika jer su tražili snažnog partnera, vojno snažnog partnera u regiji. Nakon što nisu mogli pridobiti Pakistan koji je već uz Saudijsku Arabiju, niti Tursku koja je već uz Katar, Ujedinjenim Arapskim Emiratima je također trebao recimo jedna šahovska figura i za njih je to bio Egipat. Zanimljiva regionalna dinamika uvijek je prisutna ovdje na Bliskom istoku. Dalija Zijada, hvala vam što ste danas bili s nama na i24 News English. Hvala vam.